Upravo pokretne slike su iskočile iz TV ekrana, iskočile su iz kino projekcijskog platna i postale su čak i sastavnim dijelom komunikacijskih uređaja kao što su mobiteli. I sad ih svih prihvaćamo zdravo za gotovo i mislimo da tako mora biti, da je oduvijek bilo tako, što na neki način onda rađa i nekakvim vrlo površnim korištenjem medija i nekorištenjem krajnjih mogućnosti u svim tim uređajima gdje postoji mogućnost da se pokretnim slikama bilježi stvarnost oko vas. A svjetlo, upravo svjetlo kao ishodišna točka i fotografije i filmske umjetnosti je bitno osvijestiti njegov značaj i važnost da bi se kao jednog od najznačajnijih čimbenika stilsko izraženih sredstava filma i medija pokretnih slika uopće. Dakle, nekakvom promišljenom upotrebom svjetla počinjemo ozbiljno bilježiti svijet oko nas. Naravno, za to su potrebna i nekakva osnovna znanja, tehnička, zanatska, iskustvo i vježba. Zato smo mi ovo predavanje gdje ću ja u jednom kratkom uvodnom dijelu reći uopće nešto o vrstama svjetla, njegovoj ulozi i tako dalje. Zamislili smo da imamo jednu malu radionicu ovdje, jednu malu prezentaciju da vidite kako sa različitom postavom svjetla u prostoru, u odnosu na snimani objekt, možemo dobiti različite slikovne i likovne vrijednosti u snimljenom materijalu ili u projekciji na ekranu. Dakle, prije svega možemo reći da postoje dvije vrste svjetla na filmu, a to je prirodno svjetlo i umjetno svjetlo. Šta bi bilo prirodno svjetlo? Dakle, to je svjetlo čiji je izvor ili sunce ili mjesec. I umjetno svjetlo je svjetlo od šibice pa do ovih reflektora koji su ovdje postavljeni oko vas. Kad govorimo o tom umjetnom svjetlu, da vas sada previše ne trpam nekakvim podacima, ali kad govorimo o umjetnom svjetlu moramo razlikovati dvije osnovne stvari. Da ono, imamo dvije vrste dominantnog svjetla kad se radi o umjetnom svjetlu, to je dakle građeno svjetlo, to su određeni svjetlosni sklopovi koji se više koriste pri studijskom snimanju, to je klasični hollywoodski film kad gledate i tako, to su te nekakve svjetlosni sklopovi, svjetlosne situacije koje uz likovne kvalitete koje mogu donijeti u snimanju prizora, traže jako puno preciznosti od glumca u načinu igranja, ponašanja pred kamerom, kad sam u svjetlu, kad nisam na svjetlu, koji dio lica mi se snima i tako. I postoji ambientalno, prirodno ili nađeno svjetlo ili, kako se u nas najčešće koristi izraz, postojeće svjetlo. Postojeće svjetlo je tip svjetla kad vidite u filmu njegov de facto izvor. To je ili žarulja ili prozor. Dakle, tu se filmska tehnika prilagođava ovoga uvjetima koje je zatekla na terenu. I to je, najčešće se to kod nas koristi, naravno jer nismo ni u kinematografiji koja ima nekakva velika studija i tako dalje. Tako da to postojeće svjetlo je nešto što se ovdje najčešće rabi, što se najčešće koristi u kinematografiji koja nas okružuje, mislim na hrvatsku kinematografiju, naravno. To postojeće svjetlo po meni daje puno više, kao što smo rekli, kod ovog građenog svjetla, gdje imamo tu nekakvu umjetnu skematičnost postavke, prizora i tako, koje ograničava glumca. Ovdje daje akterima više slobode, više prostora za igru, lakše se u svemu tome kreću. U nekakvom povijesnom kratkom, da se dotaknemo i toga, razvoju ovoga uporabe svjetla, jasno je da se u početku koristilo isključivo prirodno svjetlo,
Pa mogao bi samo kratko prikazati eventualno izlazak radnika iz tvornice da na neki način i kažemo kad je sve to skupa i počelo. Evo, u vrijeme kad je napravljena, izmišljena kamera, kad se napokon dogodila ta mogućnost da se snimi pokretna slika, tu je prirodno svjetlo, tu nema nikakvih reflektora, nikakve dodatne rasvjete, dovoljna je fascinacija bila ljudima da vide ovoga u ljude u pokretu. Naravno, sve je počelo u Parizu 28. prosinca 1895. godine. To su snimila braća Lumière. To je jedna ovako od stvari kad govorimo o pokretnoj slici, da se ne trpamo prevelikim podacima, ali da znamo tu ishodišnu točku odakle je sve počelo. To je bilo tada. E, i negdje samo ću ovoga... samo sam kratko htio još eventualno ukazati. Iza rata već se počinje, iza Prvog svjetskog rata počinju se raditi stiče se drukčiji odnos prema svjetlu, počinje se govoriti o Rembrandtovskom svjetlu, o chiaroscuro, tamno, svjetlo i tako. Dakle, počinje se igrati svjetlom. Ta temeljna uloga u svjetla u filmu, bez obzira o kojem tipu radi se, a je ta da se stvari učine jednostavno vidljivima, da se zabilježe na vrpci ili u digitalnom zapisu, da bi gledalac kasnije mogao ih doživjeti. To su temeljni zadaci svjetla na filmu. Dakle, učiniti vidljivima objekte ispred kamere, istaknuti volumen i perspektivu snimane situacije. Ja ne bih sada više previše duljio i razglabao ovoga teoretski o tim vrstama svjetla i ovdje pokazivao na razno raznim primjerima kako to sve zna izgledati, svjetli, tamni film, ovo ono, ali ovoga... Mislim da bi bilo dobro da ćemo najbolje to doživjeti na način da neko od vas sada ovdje sjedne, da upalimo lagano ove reflektoriće. Ja sam danas zamislio, dakle, jednu žrtvu, dakle da nekoga imamo od kolega koji je spreman istrpiti teror 3 km rasvjete i donijeli smo jednu klasičnu postavu rasvjeta i svjetla. Dakle, studijska pozicija rasvjete i to vam je zapravo, što bi se reklo, snimateljsko svetopismo. U literaturi, inače se to naziva u hrvatskom izvorniku OSP, što će ga reći osnovna svjetlosna pozicija. Osnovna svjetlosna pozicija vam se sastoji od 4 reflektora, koji su podijeljeni na glavno svjetlo, prednje svjetlo, efekt svjetlo i pozadinsko svjetlo. Dakle, sa ta 4 svjetla i sa logikom ta 4 svjetla, mi ovdje imamo na raspolaganju usku reflektori od 800 W. Ista stvar je da su ovdje reflektori za dnevno svjetlo od 18 kW. Zapravo logika građenja svjetla je uvijek ista. To je jedini način da se objekat snimanja, dakle ili ljudska figura, ili skulptura, ili ne znam, vaza, bilo šta, jaje, koje je tehnički vrlo zahtjevno za snimiti, da se zapravo volumen objekta dobije. Volumen se dobiva isključivo radom sa svjetlom. Dakle, svjetlo je to koje čini dubinu i fotografije i filmske slike. Vrlo često ću vam se negdje u terminologiji preklapati sa fotografijom i sa filmskom slikom. Zakoni svjetla su manje više isti. Ključni problem između filma i fotografije, pošto ste vi fotografi, je u tome što je fotograf u povoljnijoj situaciji. Fotograf ima jednu scenu, ima jednu fotografiju, ima samo jedan frame. On postavlja rasvjetu za objekt koji se ne kreće. On zapravo snima, u principu, i ako se objekt kreće, on ga postavlja, on lovi trenutak svjetla u jednom frame. Filmska slika je zapravo slika u pokretu, u nastajanju, i vrlo često vam glumac prolazi, kao što ja sad evo prođem kroz nekakav ekspozicijski sloj, dakle na jednom trenutku mi je na licu svjetlo reflektora, ovdje ga sad nema,
Dakle, to je fotografija u nastajanju, to je fotografija u kretanju i još ako uzmemo u obzir da se osim glumca zapravo kreće i kamera, onda možete zamisliti kroz koje sve peripetije svjetlosnog tipa je izložen snimatelj. Ono što je važno u današnje vrijeme spomenuti, mi ovdje radimo sa relativno arheologijom rasvjete, iako je još uvijek funkcionira na snimanjima, to su takozvane pince, janiro, peljanski proizvod. Nažalost, s tim sam ja radio kad sam bio u vašoj poziciji, negdje u Splitu 80. godine, ja sam bio 78. tu u srednjoj školi. Imali smo zapravo tu rasvjetu kao što vidite bi živio do dana današnjega. Zašto to spominjem? Ne samo kao anegdotu, nego kao činjenicu da zapravo tehnički razvoj je vrlo važan u suštini i u perspektivi filmske slike. Kako je kolega rekao, od početka, od prvih snimaka, znači od izlazaka radnika iz tvornice, pa dalje, tehnologija je usko vezana sa filmskom slikom i sa fotografijom. Razvoj tehnologije, razvoj kemije, razvoj fizike, razvoj optike je zapravo vrlo povezan i vrlo je uvjetovao načine snimanja, pristupe snimanja, ne samo u snimateljskom smislu, nego uopće i u režijskom. I u formuli čitavog finalnog proizvoda, zapravo tehnologija je ta koja ona jako uvjetuje okolnosti kako ta slika zapravo izgleda. I zbog toga danas se možemo igrati u nekim oblikima modernizama i referirati se na prve nekakve snimke, druge kadrove, izlazak radnika iz tvornice, statičnu fotografiju. Međutim, većina današnjeg vremena i života i svega što živimo živi u jednom zapravo tempu. Tempo nameće sliku, slika nameće brze izmjene i onaj, mogućnosti su zapravo sve veće i veće. Još jedna vrlo važna stvar da vam se spomene, što se zaboravlja često u današnjem stanju tehnologije. Dakle, filmska slika je poznavala razvoj, ne znam da li ste kroz ovaj digitalni prostor prolazili, dakle, postoji dinamički raspon slike. U današnje vrijeme digitalne fotografije, u RAW formatima, a to se referira i na fotografiju i na živu sliku, dinamički raspon slike ide do 11 blend. Morate znati da prvi film je zapravo dugo vremena, filmska emulzija, je poznavala samo 3 blend. Kad kažem taj dinamički raspon, što je to? To je raspon od bijeloga do crnoga. E sad možete zamisliti, unutar 3 blenda je bilo, znači ako ne znam, snimamo sa blendom, ako je blenda 8 nekakav okvir, ispod 5-6 je crno, preko 8 je bijelo. Ne, u današnje vrijeme, zapravo sa 11 F brojeva, taj dinamički raspon je velik. Dinamički raspon možemo usporediti sa ljudskim okom. Jer zapravo ljudsko oko je uvijek negdje taj okvir i izvor informacije i nekakve praslike koje se mi pokušavamo približiti. Ljudsko oko nema problem dinamičkog raspona, imamo fantastičan dinamički raspon. Ja jednako vidim i vas i onoga tamo u sjeni, zapravo ljudsko oko ima vjerovatno F22 raspon. I ljudsko oko savršeno pegla sve te odnose. U filmu je to teže, u filmu zapravo trebate se dovijati razno raznim tehničkim rješenjima da bi dobili taj privid tih ekspozicijskih slojeva, dakle da veliki dio i one nekakve sjene, da sjena nije crna rupa, nego da se u toj sjeni nešto nazire i da bijelo nije bijela rupa, nego da u tom bijelom postoji nešto. Ne znam, ne možete pratiti. Ovo ja brzo ovako skokovito prelazim unutar 45 minuta ispričati nešto o rasvjeti. Kažem, rasvjeta je stupnjeva. Što znači da je zapravo to negdje pozicija i sad ćete, ja se nadam. Sad zapravo kao što vidite nemamo baš nekako dobro svjetlo. Imamo jedno vrlo ružno svjetlo koje ne čini sliku onakvom kako bi mi htjeli postići. Zbog čega? Zbog toga što zapravo pozicija svjetla nije prava. Niti je 45 stupnjeva. Evo ga, sad već pogledajte što se događa. Pogledajte sjenu ovu, odnosi.
zapravo ovaj dio ovdje. To je nekakav ključ dobivan, zbog toga se trudimo ići pod 45 stupnjeva. Znači da dobijemo jednu geometriju i zapravo volumen objekta snimanja. U ovom slučaju je to glava, kaže možda struktura, bilo šta drugo. Pravila su uvijek ista. Da bi se ova figura, objekt snimanja, odvoji od pozadine, znači moramo upaliti pozadinsko svjetlo. Sad ćemo sjećamo dobro s tim. Zapravo idealno ga je postaviti na način da osvjetljava u ovom slučaju kosu, da previše, iako u nekim modernim situacijama imate danas da se pušta, da to svjetlo prolazi preko lica, da malo onako, zapravo da se radi kombinacija oštrog i mekog svjetla, to je sad sve jedna dogradnja, ja pokušavam biti koncizan, brz i informativan. Dakle, ne znam koliko uspijevate vidjeti, međutim, zahvaljujući tom svjetlu smo dobili ovaj dio. Dobili smo još vjerojatno i gore, ali to sad ne možemo. Ali imamo nešto dignuti ovi nesretni fotoaparat. Torbu ili nešto. Ako imamo nešto samo da možemo da dignuti. Evo ga. Smo dobili šta, nismo baš. Sve još gore ću. Ne, to je mekan. Ja se ispričavam, ali... često u opisu postoje da se morate snaći. Dakle, sad vidite u principu šta smo dobili. Dobili smo čitavu siluetu. Kad bi ugasili prednje svjetlo, mi nju odvajamo od pozadine. Dakle, efekt ovog pozadinskog svjetla je zapravo da se silueta iscrta. Ono što treba paziti je, kažem, to špricanje svjetla. U nekim modernim tehnikama snimanja, jer naravno da je moguće i ovo učiniti, i to što često vidite u nekim dokumentarcima, da se pušta svjetlo da padne na lice. To je zgodno i to je malo problem. Naravno, tena, situacije lica, što se želi s tom fotografijom postići. Obično se to radi u kombinaciji kad se radi meko svjetlo i oštro svjetlo. Mi danas radimo sa oštrim svjetlima. E sad. Dakle, naše glavno svjetlo bez kojega nema ništa. Ali mi se vi malo pomakni, mi se nema tu nešto pomakno. Vidite kako ta sjena oscilira jer ste malo podigli glavu. Znači kad je glava malo spuštena, kako je stajala, onda ovo stoji, onda je zapravo taj trokutić postavljen. Naravno da je to sve iz pozicije statične fotografije. Kad se pokrenemo, onda vi zapravo dolazite u tu situaciju, nailazite na tu svjetlosnu poziciju koju ste postavili, ali se fotografija gradi na način da ona bude aktivna u čitavom periodu snimanja. E, vrlo važno svjetlo koje nam rješava ovaj problem tu. To je zapravo problem kontrasta. To ne znam koliko ćemo sad moći postići, jer nemamo prostor udaljavanja, nemamo dimere s kojima možemo smanjiti rasvjetu. Dakle, prednje svjetlo, to se zove prednje svjetlo, njegovim udaljavanjem i približavanjem, dakle smanjivanjem intenziteta ovog svjetla, mi kontroliramo kontrast svjetla. Dakle, mi zadržavamo strukturu
svjetla, ali s njim korigiramo tu razinu kontrasta. Što znači da sad kad ga upalimo, vidit ćemo što će se dogoditi. Eto, pokušati ovako nešto malo smanjiti. Aha, dobro. Evo ga. Zapravo, pogledajte što se događa štici. I sad, naravno, njegovim približavanjem ili eliminiranjem suštinski mijenjamo strukturu slike. Kao što vidite, ne mijenja se količina svjetla na licu koje je pod glavnim svjetlom. Jer ovo je glavno svjetlo. I ono daje dominantnu blendu. Ono daje dominantni otvor blende. S ovim svjetlom se približavamo, ne utječemo na stranu lica koja je direktno izložena suncu, s njim zapravo samo otvaramo sjenu. Dakle, ako želimo otvoriti sjenu, onda ćemo ga upaliti. Ako ne želimo, onda ćemo ga ugasiti. Naravno da je postav bez njega bitno ekspresivniji, oštriji, tvrđi. Pitanje što se želi postići. Vrlo ćete rijetko, skoro pa nikad, u nekoj komediji sa Hugh Grantom naći ovako svjetlo. Ali ćete u svakom slučaju naći ovo. Ili tendencija da se više vidi, da se više pokaže, da se manje krije i da se naradi ekspresionizam tamo gdje ga ne treba i tamo gdje mu nema mjesta. I još jedno svjetlo koje ti oči žive. Stavi ti naočar, da sad slobodno neke ako imaš, sad te već izmučili. Zapravo stražnje ili efekt svjetlom, to je... Sjednite svjetlo koji je tu. To ćemo negdje ovako kresniti. Sad se zapravo s njim dogodi kada ga upalim. Evo, zapravo ono služi, mi sad imamo tu klasičnu pozadinu, ali smo s tim svjetlom osvijetlili nekakvu dubinu. E sad, na primjer, da ugasimo glavno svjetlo, pogledajte koje ružno svjetlo imamo. Zapravo, je to jedno svjetlo bez ikakve atmosfere, bez ičaja. Ovo svjetlo koje stoji po 45 stupnjeva, uz još, ako malo napravimo korekciju, otvora blende, zapravo je to koje čini strukturu naše filmske slike. Koliko smo već dugo govorili? S obzirom na satove, autobuse i to? Dobro, ok. Samo da vam nešto pokažem. Nema. Dakle, osim umjetnog i dnevnog svjetla, unutar priče o umjetnom svjetlu postoje oštro svjetlo i meko svjetlo. Dakle, kad pričamo o mekom svjetlu, to je takozvani pojam flamanskog svjetla u slikarstvu. To je onako jedna difuzna, kupajuća situacija svjetla. Da bi nju mogli postići, šta nam treba? Da bi dobili mekano svjetlo, šta nam treba budući fotograf, jel? Molim? Bravo. Zapravo, šta nam treba? Treba nam nekakav oblik difuzora. Treba nešto što omekšava samo svjetlo. Zato često kad gledate, ako ste kad vidjeli filmske setove, kad se radi u eksterijeru, kad se koristi sunce, vrlo često vidite neke ogromne okvire na kojima je nategnuto platno. Kroz to platno se propušta i sunčeva svjetlost. Jer ljudsko lice, pogotovo kad se snimaju scene sa ženama, je to sunce je zapravo izdajničko i ono je oštro. To je pozicija ovog svjetla sada. To su oštra svjetla koja sliku čine istina Bog ekspresivnom, ali će i pokazati sve nedostatke ili karakteristike lica. Difuzno svjetlo.
Dakle, ako ide kroz nekakve paus papire, kroz difuzore, kroz omekšivače, kroz nekakve odbijenice, je ono svjetlo koje daje jednu finu mekoću svjetla. Pošto mi nemamo naravno ovdje mjesta da sad stavimo tu, recimo trebali bi od ovog reflektora udaljiti na jedan metar, jedan okvir na kojem se nalazi difuzor pa da se dođe do nekog rezultata. Ja sam se sjetio ponijeti jednu dosta korisnu, samo čekajte da vidim, tu sam ja skupio iz studija, ne znam šta sam skupio. Dakle, to je takozvani lightlighting i ovo se koristi i po danu. Dakle, služi kao svjetlo koje se reflektira, sunce, ali u našem sad slučaju će nam pomoći da pokažemo što se događa sa mekanim svjetlom. Pa ćemo, na primjer, ovaj reflektor. Dakle, zamislite sad nekakvu situaciju. Nažalost, ovo je sad dosta teško prikazati, sad osvjetljavamo čitavu stvar. Ali, sa nekakvim difuzorom koje bi na njeno lice išlo, zapravo se slika kompletno omekšava. Mi možemo čak ugasiti prednje svjetlo. Evo, zapravo, da se vidi otprilike. Ne znam, ne primjećujete sad razliku, jer se vidi uopće ta razlika? A? E. Ako je žuta podloga, naravno, baca žuto svjetlo i simulira nekakvu toplinu, ali se može isto tako i sa reflektirajućim srebrenim plohama i zapravo, nažalost, ovo je dosta teško prikazati s obzirom na količinu svjetla koju sam pustio. Još jedna vrlo važna stvar, dakle, ovo glavno svjetlo, bilo bi idealno da se može skriti negdje u osi objektiva, jer ono je to koje čini sjenu podbratka, koje vadi oči, koje vadi nos. Zbog toga u modnoj fotografiji vrlo često vidite one ringove, znači da je blic, da je rasvjeta stavljena, a i u filmu to ima isto. Dakle, oko objektiva se nalazi ring u kojem se nalaze ili LED diode ili već ne znam zapravo što se sad stavlja unutra. I dobivate jedno kupajuće svjetlo. To je svjetlo koje pegla situaciju. Ono se strašno puno koristi u spotovima, u modnoj fotografiji, u reklamnoj fotografiji. Ali, ono zapravo podržava tu teoriju osi objektiva. Dakle, kažem, bilo bi idealno da iz objektiva može izaći svjetlo, jer onda zapravo nema sjene. Onda ne postoji sjena. Korištenjem glavnog svjetla, dakle, korištenjem glavnog svjetla, mi naravno stvaramo stvari koje se inače sa pravila koja postoje, se mogu i rušiti. Zato postoje, ali da bi ih se rušilo treba vladati donekle elementima zanata i mora da zna što se radi i zašto se radi. U slučaju kolegice vrlo će biti nezgodno ovo svjetlo. Ali evo ga, dakle ako želimo napraviti nekakvu horor situaciju, nešto izdramatizirati, zapravo ćemo raditi ove stvari. Ili, sad više nemam kabela, ali na primjer, evo. Sa ovom postavnom svjetlom, ako radite fotografiju sa blicevima, isto stvar, ako radite, ako imate, da imate četiri žarulje, uvijek je logika svjetla uvijek ista. Zbog čega je ovo interesantno svjetlo? U nekim starim filmovima, gdje filmske trake nisu bile dovoljno osjetljive, onda trebalo jako velika količina rasvjeta da bi se zapravo dobila slika, da bi se mogla osvijetliti emulzija fotografska, filmska.
su se koristili puno izvora svjetla. Korištenjem puno izvora svjetla dolaze do puno sjene. Sjene su izdajničke. Ne znam, glumica stoji ili glumac pred prozorom, logično je da njemu svjetlo dolazi od prozora. Ali, ako želimo vidjeti njegovo lice, mi moramo njega dosvijetliti uz taj prozor. Ako sjene njegovo padne na dio prozora, to je naravno greška snimateljska, poštena publika će to zapravo primijetiti kao grešku, neće ni znati o čemu se radi, ali stvar postaje nevjerodostojna. Jer zapravo pozicija svjetla nije napravljena kako treba. Vrlo je važno, kad se radi sa više izvora svjetla, da se kontrolira sjena. Ovo je jedini način da nemate na podu pet sjena. Da zapravo postoji jedna dominantna sjena, da postoji jedna sjena, kao što sunce zapravo daje samo jednu sjenu, nema tri sjene. Imamo samo jednu sjenu. I samo nas jedna sjena prati. Hodamo gradom, ako postoje ulične rampe, može se dogoditi da nam se sjene negdje prepliču, ali to je postojeća situacija. Logika svjetla, logika našeg iskustva, logika našeg vizualnog pamćenja, našeg vizualnog obrazovanja, našeg medijskog obrazovanja, je da zapravo postoji jedna sjena. Dakle, ta jedna sjena je suština građenja filmske fotografije i ona počiva na ispravnom korištenju filmske osnovne svjetlosne pozicije. Ja zapravo ne znam u ovim nemogućim uvjetima vrućine i rasvjete i zapravo prostorije. Vrlo je nezgodno, kao što vidite, filmski studio ne smije biti bijel. Mora biti crn. Zašto mora biti crn? Zašto mora biti crn? Filmski studio. Da nema refleksa. Tako je, tako je. Vidjeli ste sad kad sam ja usmjerio svjetlo, da smo zapravo dobili refleks svjetla. Ja sam korištenjem zapravo čak i, evo, ja sam robovao svojoj šabloni. Možda mi ovo nije ni trebalo. Bilo je dosta zapravo okrenuti reflektor u bijelo ili u plafon i zapravo bi dobio isti efekt. Zapravo bi dobio isti efekt. E, ali, onaj, kažem, ovo je tako jedno malo podsjećajuće predavanje na značaj svjetla u fotografiji, s obzirom da ste vi razred fotografije, i na značaj fotografije u filmu i onoga što svjetlo unutar te fotografije, dakle, osim kompozicije, koja je vrlo važna stvar, jedna od najvažnijih za nekakvu vizualnu stabilnost slike, svjetlo je to koje u gastronomskom smislu daje onaj prstohvat nekog začina, vrlo je teško postavljati definitivne recepte. Iskustvo gledanja slikarstva je vrlo važno, učenje zapravo kroz fotografiju, kroz film je vrlo važno, ali isto tako unutar svog praktičnog rada važno pokušati iskoristiti nekakva saznanja o svjetlima, jer nije čudno da su najljepše fotografije eksterijera u vremenu takozvanog Magic Hour-a, a to vam je zora i sutra. To su zapravo najljepše svjetla. Zašto su najljepše svjetla? Zato što je to prostor velike sjene. Sjena je ta koja čini fotografiju, polusvjetlo je to koje čini fotografiju. Dakle, kad kaže nekakva polukontra, evo ga, jedna zapravo potpuno neobična svjetlosna postava i zapravo slika ima nekakvu atmosferu. Kad upalimo gore ovaj nesretni neon, onda nemamo nikakvu atmosferu. Ja se uvijek sjetim na Filmskoj akademiji jednog od prvih predavanja pokojnog velikog profesora, autora više knjige iz povijesti umjetnosti, Radovana Ivančevića, koji je došao na predavanje, bio je Zagreb, on je bila magla, bila je kiša, bilo je 8 sati ujutro, mi smo naravno upalili rasvjetu, on je ušao unutra, prvo je graknio, bio dosta autoritarna osoba, onaj, to je bio prvi sat, on je graknio, tko je upalio svjetlo? 8 sati ujutro, niko se živ ne smije učiniti, on je došao, ugasio je svjetlo. I mi smo taj sat odradili po tom maglenom danu, sumornom, pod tim postojećim svjetlom, jer je zapravo rekao da se prezire neone i da je puno bolje čak i to škrto svjetlo koje dolazi kroz prozor. Naravno da sad možemo, da tu ima elemenata i gimnasticiranja i onaj, šarmiranja mlađe populacije, ali onaj,
je to nešto što vas kasnije prati čitavo vrijeme. Kad kaže Joško, postojeće svjetlo treba uzimati, treba krasti iskustvo postojećeg svjetla, ali postojeće svjetlo treba znati i graditi. Ja bih s tim završio.